Hvala vam kolegice i kolege. Na početku ću samo konstatirati da nažalost ova rezolucija o Haitiju nema prijevod na hrvatski jezik, pa da barem u jeziku budemo ravnopravni. Danas u Europskom parlamentu govori se o ljudskim pravima na Haitiju, u Mjanmaru i Etiopiji. U Hrvatsku su naime 2020. godine pogodila 2 potresa. 2,5 godine prošle su od zagrebačkog potresa i gotovo 2 godine od potresa na Banovini. Do današnjeg dana Zagrebu, Europska unija, hrvatska vlada ili grad Zagreb nisu obnovili niti jednu kuću. Skupljajući dokumentaciju, ljudi su potrošili preko 10.000 kuna ili preko 3 hrvatske minimalne plaće. Do današnjeg dana na Banovini na trošak države obnovljena je samo jedna kuća. Europska unija i vlada Republike Hrvatske nisu osigurali minimum za početak obnove. Cijele obitelji spavaju po kontejnerima zimi i ljeti. 3. zimu Banovina će spavati u ledenim kontejnerima od 15 kvadrata. U njima spava 5-6 ljudi, u njima se kuha pod uvjetom da se ima što kuhati, u njima djeca pišu zadaće. O kakvim ljudskim pravima se usuđujete danas govoriti kada se Hrvatska, članica Europske unije, 2,5 godine od razornih potresa guši u ruševinama bez osnovnih uvjeta za život?